16 je sati, vrijeme je za vijesti Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon tri dana prosvjeda, poljoprivrednici nezadovoljni stanjem u hrvatskoj poljoprivredi, koji su se okupili na prosvjedu upozorenja u Ferovcu u Požeško-slavonskoj županiji, danas su od 11 sati uklonili traktore s ceste. Učinili su to potaknuti pozivom na sastanak iz Ministarstava poljoprivrede i financija. Zapravo je to jedan od ciljeva koji su i željeli postići, razgovor s ministrima i premijerom, a što je većina seljaka u nedjelju nakon sastanka u Čemincu i odlučila čekati. Poljoprivrednici traže žurnu isplatu poticaja, odnosno traže da se 50% poticaja isplati u ovom tjednu, a ostatak do 15. ožujka. Traže izmjene u prijedlogu zakona o poljoprivrednom državnom zemljištu jer smatraju da prijedlog pogoduje velikima na štetu obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava te rješavanje nagomilanih problema u proizvodnji i preradi mlijeka. Ne dobiju li to, priča s prosvjedima tek je počela. Velik broj udruga je poučeni prošlogodišnjim prosvjedima mljekara, su željeli te prosvjede puno bolje organizirati. Znači, dati si vremena za organizaciju i da oni budu daleko masovniji nego što su bili. Nažalost, evo, nekim određenim udrugama se žurilo i dakle tu je došlo do nekog nesporazuma. Boreći se za otvaranje svakog novog radnog mjesta na području otoka, gradski suoci s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje organizirali prezentaciju mjera Nacionalnog plana za poticanje zapošljavanja. Hrvatski zavod za zapošljavanje ispostava Otok na evidenciji ima oko 1800 osoba koje traže zaposlenje. S druge strane, niz je obrtnika, OPG-ova i malih tvrtki koje traže djelatnike, no nemaju pune mogućnosti za zapošljavanjem novih osoba. Zahvaljujući nizu mjera koje su prezentirane zainteresiranima, poslodavci su dobili uvid u jeftiniji način za otvaranje novih radnih mjesta. Uvijek je aktualno zapošljavanje visoko obrazovanog kadra. Cilj nam je bio da kao grad se aktivno uključimo u sufinanciranju podmirenja dijela tih troškova kako bi mladi obrazovani kadrovi, znači osobe sa višom i visokom stručnom spremom, stekli vježbenički staž. Naglasak smo stavili na stručno osposobljavanje, budući da je grad Otok i općina Njemci, koja je danas ovdje također bila prisutna, odnosno predstavnici općine Njemci, su zainteresirani za provedbu ove mjere, odnosno zainteresirani su da što više mladih obrazovanih ljudi uključe. Pepelnica je ili čista srijeda, početak je to ulaska u korizmeno vrijeme. Sastavnim dijelom današnjeg euharistijskog slavlja obred je pepeljene i ako sveden na simboliku, vrlo je ozbiljan čin. Istog dana slijedi i konkretno djelo pokore, post i nemrs. Uz korizmu uobičajena pojava jesu i odricanja, tako ćemo ovih dana susresti mnoge koji su se odlučili 40 dana odreći pušenja, upustiti se u brojne dijete, obojene postom ili pak odricanjem od slatkiša. No, prvenstveni cilj korizmenog vremena je pozvati vjernike na obraćanje srca i na unutarnju pokoru kako bi svojim djelima, a možda i vidljivim odricanjem od nečeg, ostalim ljudima bili svjetlo i primjer. To je vrijeme, dakle, kad treba znati odrece, učit se, vježbati da tijelo ne upravlja sa mnom, nego da moj duh, moja sloboda, moja savjest, moja osoba upravlja sa mnom. Drugo je to vrijeme molitve, a to znači da kroz korizmu treba učiti kako se to moli. Sport. Na plenumu klubova prve županijske nogometne lige jednoglasno je prihvaćen prijedlog o početku proljetnog dijela prvenstva. Županijski prvoligaši u borbu za bodove kreću 10. ožujka. Prvenstvena utrka završava im 9. lipnja. Osim toga, poznati su početci proljetnog nadmetanja i u ostalim ligama. Članovi svih triju skupina druge županijske lige s natjecanjem počinju 31. ožujka, a obje skupine treće županijske lige kreću 9. travnja. Još samo o vremenu, potpuno je oblačno i svježe uz 4 Celzijeva stupnja. Sutra većinom oblačno, u noći i prije podne povremeno sa snijegom u istočnoj Slavoniji i mjestimice s kišom. Sredinom dana i poslje podne padaline će postupno prestati. Jutarnja temperatura od minus 4 do 1, a najviša dnevna od 0 do 5 Celzijevih stupnjeva.
Poštovani gledatelji, toliko u ovim vijestima. U Novima s nama budite u 18 sati kada se uključujemo u emisiju Tu oko nas. Do tada, doviđenja.